Ako i ti učiš engleski da bi bila bolja u engleskom, onda si nažalost promašila bit. Jer nitko ne želi bolji engleski. Ljudi žele ono što im engleski donosi, a to je više prilika, više izbora i u konačnici više slobode. Pazi ovo. Kad učiš engleski kroz disciplinu, dakle dosljedno i redovito, događa se to da ćeš tokom vremena imati više znanja. Sa više znanja prirodno je da ćeš imati veće samopouzdanje. Sa većim samopouzdanjem reći ćeš da prilikama koje su ti dotad bile nemoguće. Primjerice, karijerni rast ti se otvara kao jedna opcija. Ili neki osobni rast, ako su to tvoji gušti. Kroz, recimo, karijerni rast doći će i do, pretpostavljam, malo više novca u tvom novčaniku. A kroz više novca onda možeš više uživati u ostalim aktivnostima u životu koje te doista vesele, pa ćeš reći da nekim hobijima koje si dulje vrijeme odlagala ili ćeš krenuti na solo putovanja, you name it. Dakle, nudim ti drugačiju perspektivu gledanja na engleski kao na alat za gradnju vlastite slobode. Slobode u tvome životu. Dakle, da ne gledaš više na engleski kao na nekakav zamoran hobi kad moraš tamo sjesti, opet taj tečaj, opet to. Ne. To ti ne pomaže. Moja glavna ideja je da i ne učim žene engleski, već da ih kroz engleski potaknem da prošire svoj horizont i da krenu graditi život sa više osobne slobode. A engleski je samo jedan od alata na tom putu. Alat za koji sam se ja osobno odlučila, zato što ja ne mogu pričati o niši koja nije dio mene. Dakle, ja nisam znanstvenik, ne mogu pričati o ekonomiji, o pravu, o medicini, to nije moja niša. Moja niša je engleski jezik, ok? I zato ću ti ponuditi onda perspektivu koju je i meni osobno u životu engleski otvorio i koje se dalje držim i samo ga nadograđujem i dižem na višu razinu. Pa ajmo onda vidjeti kako funkcionira engleski kao svojevrsna poluga za tvoj novi život, gdje ćeš imati više slobode, više izbora kroz više samopouzdanja i tako redom. Prva poluga bi bio engleski kao alat za stjecanje znanja. Mislim da smo toj poluzi svi u startu bili izloženi. Djeca uče engleski već od vrtićke dobi, kako koja djeca, ok, ali onda recimo kroz školovanje, kroz fakultet, sad nije bitno da li si njega završila ili ne, u svakom slučaju stekla si nekakvo bazično znanje engleskog jezika. E sad, lijepo je rekao Nelson Mandela, prvi južnoafrički predsjednik, education is the most powerful weapon you can use to change the world. Ne mogu se ne složiti s tim, baš je moćan citat. Ovdje razlikujemo dvije vrste znanja. Formalno znanje koje se stekla formalnim putem i ono neformalno. Formalno znanje stečeno formalnim putem znači da si recimo engleski mogla iskoristiti ili možda i sad još razmišljaš o tome da upišeš fakultet u inozemstvu, da apliciraš na tamo onu stipendiju, ideš na pripravništvo, na Erasmus, na razmjenu studenata i tako dalje. Dakle, tu trebaš znati dobro engleski da bi uopće mogla pristupiti takvim prilikama. Isto tako, slijediti novi razgovor za posao, smještiti se neka nova pozicija, hoćeš dosegnuti klijente u inozemstvu, proširiti tvrtku na vanjsko tržište ili naprosto imaš super proizvod ili uslugu, ali ti je engleski kočnica, nećeš moći puno napredovati, bit ćeš ograničena i onda ćeš biti možda i frustrirana. Dakle, engleski kao poluga znanja otvara te mogućnostima karijernog rasta ili naprosto ako si student ili razmišljaš još dalje ići na školovanje do ne znam sad već koje razine, može biti doktorska koja god, ako te privlači ona u inozemstvu, bitno je da znaš dobro govoriti i razumjeti engleski. Kada je riječ o neformalnom obrazovanju, a ono je postalo jako popularno unazad nekoliko godina, naročito u razdoblje korona krize, jel tako? Vidjet ćeš na Instagramu hrpu, ne samo coacheva, hrpu ljudi koja prodaje sve i svašta. Mnogi od njih izgradili su veoma uspješne online biznise na osnovu neformalnog znanja koje su stekli
tako što su nanizali hrpe i hrpe edukacija u željenom području i postali su stručni u tom dijelu. Možeš ti misliti što hoćeš o tome, da to nikad nije ravno jednoj pravoj sveučilišnoj diplomi gdje si morala itekako puno znoja, krvi i suza možda utrošiti da bi postigla to što si danas, ali ok, i tržišta drugačije funkcioniraju. U Americi na drugačiji način, ovdje na drugačiji način, doći ćemo i mi do toga. Mislim na ovu državu, jel? Dakle, ne bih obezvređivala stjecanje neformalnih kvalifikacija, zato što evo i sama sam u životu stekla preko 30 raznih diplomica i potvrda o završenim tečajevima, neke od njih su trajali godinu dana, neki par mjeseci i tako dalje. I ono što, iako ja, iskreno nisam nužno kapitalizirala i monetizirala njihovu vrijednost, ono što sam kroz njih dobila je definitivno proširenje vidika, horizonata, moji su apetiti da istražim svijet porasli. Kada bih položila te ispite bih stekla puno više samopouzdanja i naprosto bih osvijestila za kolike stvari sam ja još sposobna, a koje ne bih niti znala, niti bih osvijestila tako što, da nisam njima bila izložena. Osim toga, budući su to sve bile edukacije na engleskom jeziku, a bavim se konferencijskim prevođenjem i sudskim tumačenjem, dakle, ja sam jako i narasla što se tiče vokabulara. I tekako sam ga obogatila i proširila, što mi je onda u tom dijelu moje primarne niše i tekako puno pomoglo. Dakle, ovdje se podsjetim vrlo rado citata Jima Rona, on je veliki motivacijski govornik koji je bio i mentor velikom Tony Robbinsu, a koji je rekao Formal education will make you a living. Self-education will make you a fortune. Dakle, wow. Respect, do poda. Ok, dakle, toliko o toj prvoj poluzi da možeš engleski iskoristiti kao alat znanja. Poluga broj 2 je da iskoristiš engleski za tvoj financijski rast. Što po tim mislim? Da počneš koristiti engleski da se malo financijski discipliniraš, da vidiš kako to rade danas najuspješniji ljudi današnjice, jer govorimo o onim self-accomplished ljudima koji nisu rođeni sa zlatnom žlicom u ustima, da bi mogla donositi mudrije financijske odluke sutra. Evo ti konkretan primjer. Dakle, u radu sa ženama, kada bih ih pitala što ih najviše frustrira u vezi financija danas, mnoge od njih su mi rekle jednu te istu stvar, a to je ovisnost o jednoj plaći, puno neizvjesnosti, nesigurnosti, financijskih frustracija, ovisnost o kreditu, nemogućnost da priušte sebi i svojoj obitelji možda nekakvo putovanje, da si odu na godišnji odmor kad bi to htjele. Zatim, to što ne znaju ulagati. Sve bi one rado bile financijski slobodne, ali uopće ne znaju od kuda da krenu. Nemaju ta znanja. Snimit ću jedan poseban video baš na tu temu, ali za sada čisto par crtica da ti podijelim. Dakle, i ja kao profesor stranog jezika, a onda konferencijski prevoditelj, kada sam radila aktivno 21 godina, a sad je to 26 plus minus, dakle, nisam ni ja znala od one osnovne matematike koju sam prošla tamo i završila u gimnaziji, tu sam stala sa financijama, ok? Financijama, sa matematikom kao takvom. A onda, upisom ovog fakulteta na Oxfordu, bila sam prvi puta izložena statistici u životu. Dakle, ništa nisam do tada znala, položila sam ja i taj teški meni ispit, ali i to je dobrim doprinijelo time što sam se izložila financijskim znanjima. Ja mislim stvarno da ti život uvijek donosi u onom trenutku ono što ti je najpotrebnije. A ja sam tada razmišljala, pa ja da štedim cijeli život, valjda nikad neću uštediti toliko da si mogu iskeširati stan. I onda sam razmišljala, ok, kako bih mogla, ajde da vidim kako to rade uspješni ljudi današnjice. I tako mi je došla edukacija o 2 financijski slobodna mentora i ušla sam u rad i sa jednim i sa drugim. Našla sam se sa jednim malo više nego sa drugim, onako da sam s njim više rezonirala i sa njegovom filozofijom. I tako sam
long story short, krenula ulagati na tržište kapitala, konkretno u dionice na američkoj burzi. Pojedinačne dionice pod mentorstvom, kupovala sam ono što je kupovao mentor na njegov savjet i u ovom trenutku, ima tome sada već evo i preko 4 godine, da sam aktivna na tom području, puno sam rezala financijske izdatke. Postigla sam financijsku slobodu na 4 naredne godine. To znači ne moram raditi 4 godine jer ove dionice plaćaju moj lifestyle i one su dovoljne da me održe bez većeg financijskog stresa da ja proguram naredne 4 godine. Međutim, to nije cilj. Cilj mi je da izgradim financijsku slobodu za cijeli život, a ne za ograničen broj godina. Dakle, i dalje sam na tom putu, ali, dakle, engleski me je tim znanjima izložio. I sad ćeš možda reći, pa dobro, ali ti, Kristina, govoriš engleski na profesionalnoj razini. Da, to je istina, ali postoje edukacije i koje nisu nužno na engleskom, no ako i tebe privlači ideja da unaprijediš svoj engleski i da ti on postane poluga za nešto veliko, kao što je, evo, recimo i za gradnju tvoje nove financijske discipline, onda bih svakako ti preporučila da kreneš i ti čitati, educirati se i eventualno ući u nekakav mentorski program, pa ćeš onda odlučiti što će biti ta nekakva tvoja financijska niša. To mogu biti nekretnine, kripto ili ETF-ovi, you name it. Ali engleski, dakle, ti može pomoći čak i da se financijski posložiš kada primjenjuješ i učiš prava znanja. Zatim, iduća poluga, broj 3, bi bila da engleski koristiš kao sredstvo za avanturizam u životu. To može biti volonterstvo, nekakvo međunarodno. Evo, ja imam nekoliko takvih iskustava. Na Baleare sam išla biti tjedan dana znanstveni asistent kada smo istraživali smo pliskavice, ulješure i još neku treću tamo vrstu. Pa onda, recimo, možeš ići hodati i skupljati iskustva međunarodna i uspostavljati kontakte s ljudima kada hodaš ove dugoprugaške rute. Recimo, išla sam na 2 kamina hodati i to je tako oplemenjujuće iskustvo, toliko se skrušiš, svedeš se na basic razinu da kada se vratiš sa te pješačke rute, jedne i druge, koliko god, ti se vratiš drugačiji. Prošao si nekakvu svojevrsnu katarzu, transformaciju, a ja sam tad bila u nekakvoj životnoj malo kolotečini možda, 2018. i 2019. kada sam samo radila i puno odvajala novca sa strane, ali nisam znala za što točno. Rekla sam, otvorit će mi se put, znaću ja za što ja to želim, i onda na kraju su to postale ove dionice, ne? Dakle, mnogo žena, recimo, želi putovati, odvažiti se na solo putovanja. To je taj avanturizam. Možeš si, kada imaš dobro posloženu financijsku konstrukciju, zato i potičem žene da krenu ulagati aktivno, možeš kroz više slobode u vremenu i izboru onda baviti se tim stvarima ili nečim drugim što tebe veseli, ići na edukaciji iz područja koje tebe vesele. Jo? Meni je, recimo, taj avanturizam čak, evo, i dio koji se odnosi na rast, na ulaganje u samopouzdanje u ronjenju, jer ja sam bila malo uplašena oko ronjenja bocom, došla sam do te neke razine i onda sam odlučila, kako su to rekli neki mudri ljudi, ako želiš u nečemu briljirati, onda postani učitelj toga. Pa sam onda pri Padiju upisala i ronilačko obrazovanje, sve do razine instruktora, i položila. Ali ipak je to meni ostalo više, danas moram priznati, teoretsko znanje, ali me otvorilo restauraciji koralji i grebena. I opet tu mi se engleski vokabular proširio, upoznala sam ljude na tom međunarodnom projektu, bila sam kao mali građevinac pod morem, radili smo te koralne rasadnike, doživjela Maldive, putovala malo poslije toga i u Australiju i u Dubai i tako dalje i tako dalje. Dakle, avanturizam. Engleski je ulaznica i za tvoj avanturizam ako ima veze s inozemstvom. A čak i ako nema veze s inozemstvom, možda ćeš ovdje raditi na nekakvom projektu, upoznati ljude koji ne govore hrvatski, pa će ti onda s te strane biti drago da znaš engleski.
Zatim, engleski može biti i kao tvoj alat za uspostavu digitalnog posla. Ako te privlači da budeš digitalni nomad, možeš recimo imati takav lifestyle da odeš par mjeseci živjeti negdje u inozemstvu i od tamo da kreiraš i radiš svoj digitalni posao. Dakle, uopće digitalni posao nudi ti i digitalni biznis mogućnost da uživaš puno više osobne slobode. Šta to znači? Imaš automatski, dakle, zemljopisnu, geografsku slobodu, jer možeš taj posao raditi od bilo kud. Zatim imaš više slobode u odabiru s kim želiš raditi, pod kojim uvjetima, koliko dugo sati dnevno želiš uložiti u posao. Robin Sharma kaže invest in 5 beautiful hours per day. Ta mi se ideja jako sviđa, raditi samo 5 sati dnevno. Ok, zatim imaš više slobode financijske. Dakle, više financijske slobode i osobne slobode jer nemaš stresa. Dakle, zamisli to, kad su ti financije tako lijepo posložene u smislu da radiš na svojoj financijskoj neovisnosti i slobodi, pa nisi ovisna o kreditu, o dugovima, imali što ljepše od toga, jel? Ali pod uvjetom da si disciplinirana i da svaki mjesec redovito odvajaš, platiš prvo sebi i onda, dakle, režeš sve silne financijske izdatke jer imaš svoju viziju čemu će dobrim to tebi koristiti kasnije. I konačno, posljednja poluga o kojoj bih danas govorila je, vrlo kratko, engleski kao poluga za tvoj slobodniji govor. Jer zamisli kojim si se sve prilikama zatvorila i nisi mogla reći da samo zato što možda danas ne govoriš dobro engleski, ali to nije smak svijeta. Nije to terminalna faza, nije pacijent umro. Ti danas već možeš krenuti, usavršavati i rasti u svom engleskom da se otvoriš novim prilikama, jer mnoge žene mi kažu da one šute zato što su uvjerene da su svi drugi bolji od njih. Dakle, one se boje da će pogriješiti, ispast glupe, osramotit se, da će zamuckivati, da će previše biti onog i tako dalje. Da, dok god ti misliš da si ti u tom stanju zakopana i da nema van, onda će tako i biti. Ali ja ti nudim mogućnost da si daš priliku da, ok, ako si do sad bila razočarana tečajevima, da ne dižeš ruke od sebe, možda pristup nije bio najbolji, možda ti instruktor nije sjelo, možda način rada nije bio najadekvatniji, možda si ti bila u nekoj fazi da si sebe prisilila da sjediš tamo, a nije bio trenutak za to. Trebala si ipak nešto drugo raditi, jel? Dakle, za sve postoji pravi trenutak. Problem nije to što ti zamuckuješ sad u engleskom, već ako ti nastaviš šutiti i propuštati prilike koje ti se nude ili nove koje bi ti se mogle pružiti, a koje nikad ni nećeš dosegnuti, niti ih osvijestiti ako ostaneš zatvorena i ne govoriš engleski ili ga ne govoriš na nekoj višoj razini. Dakle, završna poruka ovoga videa bi bila ta da ti ne obećavam da ću te naučiti engleski za 30 dana. To nitko ne može, to ne mogu niti ja, ali ću ti pokazati kako da izgradiš kroz engleski život sa više izbora, više samopouzdanja i više slobode. Zato ću na ovom kanalu i govoriti o engleskom, o novcu, o hrabrosti, o disciplini, o više mogućnosti koje ti engleski i dobro znanje engleskog omogućuje. On je jedan od najmoćnijih alata, barem meni bio u tom pogledu. I dakle, svi ti razni alati ti otvaraju veći broj prilika i mogućnosti kojima možeš reći da. A oni će onda te odvesti u smjeru jedne nove slobode u životu, jer ćeš život moći onda kreirati puno više prema svojim pravilima. Zato sam ja i pokrenula ovaj kanal. Ne zato da na njemu učiš engleski kao u školi, to nećemo raditi, nego da kroz engleski izgradiš život u kojem ćeš imati više mogućnosti kojima ćeš moći reći da, više izbora kroz samopouzdanje, znanje i na kraju više slobode. Ako ovo rezonira s tobom, zaprati moj kanal.